Trebao je nagovor obitelji, djece i supruge da akademski kipar i slikar Josip Konta nakon 26 godina ponovno izloži svoje radove. Zbog ograničenosti izloženih umjetnina, izložba je nazvana Mala retrospektiva. Bilo je teško izabrati jer ovo je jedan prostor gdje se moglo to tako posložiti i tu su 2 skulpture i 32 slike, plus kasnije još bonus 2 što je donio sin da se popuni. Izloženi radovi spadaju u razdoblje od 1979. do 2010. Najmanje ih ima iz posljednjih godina. Umjetnine su podijeljene na tematske cjeline, motive kojima se umjetnik najčešće bavi. Njegovi ključni ciklusi su grupa, plesači, jahači, pejzaži te sakralni motivi. Teško je recimo sada u nekoliko trenutaka sve to opisati, ali to je ta figuracija u kojoj sam ja želio postići jedan svoj rukopis. A u figuraciji, kako u slici i skulpturi, biti prepoznatljiv, to je jako teško, ali kroz ovih svojih godina rada mislim da sam uspio. Zato neko kad gleda moje slike kaže da sam kipar, a kad gleda moje skulpture kaže da sam slikar. Nema velike razlike između toga jeste li umjetnik danas ili prije 40 godina. Konta kaže da i onako umjetnici ovise o samima sebi, jer pravog menadžmenta u kulturi u nas ni danas nema. Zato se umjetnici trebaju nositi s izazovima vremena u kojem živimo. Nije slučajnost da je ovaj umjetnik za izlaganje svojih radova izabrao galeriju koja je ujedno i kafe bar, jer tako je bliže publici. Kad slika, kaže, jedna je stvar najvažnija. To su najvažniji osjećaji. Recimo, uvijek ja polazim od sebe. Uvijek polazim od sebe, od svojih osjećaja. Ja moram biti raspoložen, moram imati neki unutarnji doživljaj da bi prišao tome sadržaju. Imam uvijek u sebi dosta ideja, ali uvijek moram izabrati onu koja mi je toga trenutka kao najpristupačnija. Osim osjećaja, slikari i kipari trebaju imati i znanja. Ovaj je umjetnik svoje iskustvo počeo stjecati još prije 44 godine kao suradnik u majstorskoj radionici profesora Antuna Augustinčića. Poslije 3-godišnjeg rada na mjestu direktora ljevaone umjetnina pri Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu živi i radi kao samostalni umjetnik. I danas naglašava važnost poznavanja tehnologije izrade umjetnina. Treba se znati grundirati platno na tegnu, a da ne govorim sada o skulpturi. Ako je vi izmodelirate, morate uzeti otisak, pa morate odliti u gipsu. Pa onda dalje ako treba ići, hoćete u drvetu, morate znati prenijeti u drvetu, a ne govorim prenijeti u kamenu, mislim zavisi u kojem materijalu hoćete raditi. A sada sve morate poznavati, jer jedan je pristup rada u kamenu, drugi je u drvetu, treći je u bronci ili trajbanje u bakru, reljefa i tako. Ima mnogo tu disciplina. A tehnologija je iznad svega osnova jednog kipara. Kipar mora poznavati tehnologiju rada. Kad smo ovog iskusnog umjetnika upitali za savjet mlađim generacijama, rekao nam je da su savjeti besplatni, pa ih je najbolje ne davati. A da i onako ljudi najbolje uče kad nešto osjete na svojoj koži. Ono što je osjetio na svojoj koži, ovaj je umjetnik djelomično prikazao i u svojim djelima. A uživo ih možete pogledati do 8. siječnja iduće godine u zagrebačkoj kafe galeriji LAF.